Dobar večer, gledate Dnevnik televizije Herceg Bosne. U nastavku donosimo. 43. godišnjica Gospinih ukazanja u Međugorju. Na proslavu stigli deseci tisuća vjernika. Očekivanja od najavljenog sastanka državne koalicije za naš dnevnik podijelio predsjednik naše stranke Edin Porto. Konferencija Konekto u Mostaru okupila preko 260 poslovnih ljudi iz BiH, dijaspore, Europe i svijeta. Dalić preuzeo odgovornost za rezultate hrvatske nogometne reprezentacije. Danas održao konferenciju za medije. U Međugorju se danas obilježava 43. obljetnica Gospinih ukazanja. Prema vlastitom kazivanju, šestero mladih iz Međugorja je na brdu Crnica u predjelu Podbrdo vidjelo Gospu. Od tada pa do danas to hercegovačko mjesto posjetilo je milijune hodočasnika iz svih krajeva svijeta. Užareno sunce i oštar hercegovački kamen nisu prepreka za brojne hodočasnike koji su pješice noćas došli u Međugorje. Nije smetalo ni onima koji su se kroz 9 večeri molili Gospi na Podbrdu, mjestu na kojem se djeci prije 43 godine prema njihovu kazivanju ukazala Majka Božja. Svi su joj željeli prikazati svoje brige, zavjete, molitve. Dolazim iz SAD-a, iz Teksasa. Ovdje sam drugi put, prvi put sam bila s 15 godina. Došao je moj stric, pa moja majka i ja. Ovdje sam prvi put bila 1995. godine. Sada sam došla s grupom iz moje zemlje. Želim da svi dožive ovo iskustvo. U mojoj duši su novi osjećaj. Osjećam se probuđeno. Ovako se nikad nisam osjećao. Brojčano mislim da smo najbrojniji hodočasnici koji hodočaste 3 dana iz Rame do Međugorja. Prešli smo otprilike nekih 120 km, prešli smo kroz 7 općina, teritorij 7 općina, i evo Gospa neka blagoslovi sve te općine koje smo prošli, a posebno našu Ramu jer mi smo iz Rame pa moramo najviše moliti za blagoslov nad našom Ramom. Smo kao grupa došla, nas je puno autobus, ne znam koliko je sada u autobus, ali smo puno autobus. Ima nas iz Renića, iz Prisoja, iz Livna, iz Tomislavgrada. Kakav je osjećaj Međugorje ovih dana? Predobar i puno ima svita, stvarno, ovo treba doživjeti. Išli smo gori na, gdje se Gospa ukazala, pod brdo, ili tako se kaže, pod brdo. I bilo je dobro, izgurali smo, bilo da ni vruće, ali je bilo dobro. Međugorje je za hodočasnike mjesto molitve, susreta Boga i čovjeka i svih onih koji traže Boga, mir i duševnu hranu i okrijepu. Ovdje sam osjetio iskustvo žive vjere i istinskog odnosa s Isusom i Marijom. Međugorje ovih dana cvijeta i turistički. Svi kapaciteti su gotovo popunjeni, a najviše vjernika se očekuje za vrijeme Mladifesta. Nemogućnost odlaska hodočasnika u svetu zemlju daje Međugorju dodatnu prednost za jačanje vjerskog turizma. Pa da, to ste dobro primijetili, da osjeća se povećan broj dolazaka Amerikanaca, prvenstveno Amerikanaca, Latinoamerikanaca, Španjolaca. Poljaci, odnosno sve istočne evropske zemlje su u pojačanom broju, Talijana i dalje, nažalost, je nešto manji broj nego što je to bilo prijašnjih godina. Da, mogu se reći da Poljaci su broj jedan hodočasnici koji trenutno dolaze u Međugorje. Što se vidi i danas, možete i to danas primijetiti, da. O Vatikanskom sudu hoće li Međugorje i službeno biti svetište ili ne, hercegovački Franjevci pretjerano ne razmišljaju. Ni hodočasnicima čini se nije bitno hoće li i kada Sveta Stolica Međugorje priznati ili ne kao Marijansko svetište. U to malo hercegovačko mjesto dolaze isključivo moliti, a molitva, poručuju, samo donosi dobro. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime.
A u Međugorju je u ovim trenucima i naš kolega Marko Zeljko, kojeg uključujemo uživo u program. Marko, kakvo je ozračje u Međugorju? Vidjeli ste, bili smo ovdje u Međugorju cijelo popodne. Zapravo je nemoguće opisati kolike su rijeke ljudi pristizale iz raznih krajeva. Evo, Rama nam je nekako najbrojnija bila na putu, a zapravo u ovim trenucima kreće središnje misno slavlje, zato smo se i mi ovdje malo povukli na mirniju poziciju gdje ćemo malo tiše porazgovarati s ljudima koji stvarno znaju kako je disalo Međugorje ovih dana. Prvo je u mom društvu gospođica Vanja Turudić, ovdje živi u Međugorju i naravno kao lokalni vodič stalno radi s vodočasnicima. Vanja, ovih dana je u Međugorju nešto posebno bilo u zraku, pogotovo u onim molitvama na devetnicama na brdu ukazanja gdje je odaziv bio nevjerojatan. Dobra večer svim gledaocima, tako je, počeli smo devetnicu, prvu devetnicu ove godine na 43. godišnjici. Započeli smo u nedjelju 16. lipnja. To je nekako počelo tako prirodno, jednostavno i na kraju je se odazvalo ljudi, svakim danom sve više i više. Započinjali smo sa radosnim otajstvima, zatim žalosna i završili bi sa slavnim. Uz krunicu bismo i pjevali i svaku desetnicu bi molili na drugom jeziku, tako da je bilo zanimljivo čuti svake desetice drugi strani jezik, od engleskog jezika pa sve do arapskog, kineskog, i bilo je zaista neopisivo i sve popraćeno pjesmom. I na kraju bi završio s ukazanjem i porukom od vidjelice Marije. Zadnjih evo, 8. i 9. dan je bio s nama i drugi vidjelac Ivan, i tako da smo sinoć završili i nastavili smo moliti otajstva svjetla sa svim hodočasnicima koji su došli, evo, ne znam im se broj. I Ne trebamo uveći o zemljama govoriti, jednostavno iz svih krajeva svijeta. U ovih par sati koliko sam bio ovdje, manje više svaki kontinent sam vidio. Da, tako, evo, ja koje sam čula jezike ne znam, dakle, jednostavno je bilo svaka desetica na drugom jeziku. I evo, imali smo i poruku, sinoć Gospa je obučena sva u zlatnoj haljini sa krunom na glavi i dala nam je, molila je s nama na svom materinskom jeziku, i evo, mi smo to popratili s pjesmom. Bio je s nama, meni je iznimno posebno bilo 8. dan kada je pjevao Stjepo pjesmu Kraljica mira, i bilo je, svaki dan je bio poseban, naravno, i usprkos evo vrućini i sve iznijeli smo i nije bilo velikih intervencija, bilo je zaista posebno. Evo, molili smo za mir, mir u našim srcima, mir u svijetu, i naravno prenosili smo putem live-a jer nažalost nisu mogli svi doći, da nas evo prate putem ovih mreža, i bili su s nama prisutni. Tako. Evo i gledaju nas. Puno hvala na ovim iscrpnim i emotivnim informacijama. Vanja, možete se vratiti slavljenju svete mise. A mi smo danas u prostorijama Radija Mir Međugorje sreli jednog čovjeka kojem Međugorje nije novo. On je ovdje došao prije nego što sam se ja rodio. Gospodin Maksimilijan je u mome društvu, koji će nam ukratko reći koja je njegova priča s Međugorjem, koji je proširio zapravo u svijetu poruku iz ovoga mjesta kroz jedan centar koji je u Austriji. 83. Smo mi kao studenti medicine saznali da u bivšoj tadašnjoj Jugoslaviji se ukaziva Gospa, da je to neka novi fenomen Lurda ili Fatime. I mi smo se naputili tada u Međugorje. I još se sjećam, to je bilo prije 41 godina, a mi je ostali 10 dana na tom kraju. Bilo je skroz drugače, bilo je prisutno, spavali smo kod nekih privatnih, ko su nas uzeli. I to nas je toliko dirnulo, djeca, vidioci, Marija, Vicka, Ivan, Jakov, tada su bili baš djeca, smo bili svaki dan s njimi, i na večer smo
videli za vrijeme ukazanja kako se promijenio. I to nas je još sada se ne ježim kad vidimo te oči kod gledaju u neku drugu dimenziju. Vi ste zapravo, da gledateljima pojasnimo, kasnije osnovali jedan centar koji je svake godine imao, da tako kažem, materijale iz Međugorja, širio informacije i privlačio ljude. Mi kao tada studenti medicine smo rekli to mora svijet saznat. Pata Slavko, Pervan, also Pata Pervan su nas molili li to možemo prenesti preko granica kad smo došli ipak iz Austrije, ja sam inače Slovenac i kasnije već radio kao liječnik i smo počeli neko udrugo 85. u Beču. Ko smo kao prva organizacija koja je širila poruke Međugorja u svijetu. Baš 85. sve knjige od Slavka prvi isto publicirali i neko vrijeme smo imeli ta hefto i Međugorje više od 100.000 naklada na jezikah francusko, italijansko, španjolsko, ukrajinsko, bjelorusko, dok da nije ta plot išao u svijet. A moja zanat, zato ja ipak 40 godina to guram, nije to tako jednostavno. Dakle, do dana današnjega. Do današnjega fotografiram, više puta su me nekako kao nekoga paparacija gonali vamo tamo, ampak ja sam znao da je to jedan najvećih fenomena zapadnega svijeta. I puno hvala na vaše vremenu danas. Ova priča zaslužuje dokumentarac, ali ovo je bilo kratko javljanje za naš dnevnik, dakle 43. godišnjica ukazanja u Međugorju. Toliko od nas i pozdrav svim gledateljima. Marko, hvala tebi i tvojim gostima. Prelazimo na druge teme. Tužiteljstvo BiH formiralo je predmet protiv predsjednika SDA Bakira Izetbegovića, zamjenika predsjednika stranke Naroda i pravde Kemala Ademovića, bivšeg ravnatelja OSE BiH Osmana Mehmedagića, bivšeg pripadnika zloglasne jedinice Ševe Nedžada Herende te više nepoznatih osoba. Predmet je formiran na temelju prijave Edina Garaplije. Nakon primanja podneska formiran je predmet koji je dan u rad postupajućem tužitelju koji će poduzeti potrebne radnje radi provjere navoda iz prijave, potvrđeno je medijima iz tužiteljstva Bosne i Hercegovine. Garaplija, bivši pripadnik službe državne sigurnosti, predao je kaznenu prijavu MUP-u Federacije BiH 27. svibnja. U prijavi navodi da su Izetbegović, Ademović, Mehmedagić, Herenda i druge nepoznate osobe 1996. godine pristupili skupini za organizirani kriminal. Zajedno su djelovali s ciljem činjenja više kaznenih djela, planiranja, izvršenja i pomaganja nepoznatim izvršiteljima. U kaznenoj prijavi se ističe da su time izvršili prikrivanje kaznenih djela terorizma i ubojstava nositelja najviših sigurnosnih funkcija u federaciji, koja su činili pripadnici tajne jedinice za likvidacije Ševe i druge nepoznate osobe. Nakon nekoliko burnih političkih mjeseci, sastanak državne koalicije najavljen je za 2. srpnja. Evo što od najavljenog sastanka očekuje Edin Forto, predsjednik naše stranke. Ja očekujem da je glavna tema sljedećeg sastanka, koja će se možda desiti u Mostaru, još nismo dogovorili, da bude budžet i normalno funkcionisanje državnog nivoa vlasti. Prvo, potreban je budžet zbog institucija. A drugo, budžet je potreban zbog plana rasta koji smo na pragu da ga usvojimo i ako usvojimo plan rasta, u tom slučaju možemo dobiti budžetski poticaj iz Evropske unije koji bi bio preko 100 miliona maraka. Bila bi velika šteta da te novce ostavimo na stolu tamo negdje u Briselu kad ih možemo uzeti. Zbog toga mislim da je glavna tema mora biti u ovom trenutku usvajanje budžeta. Ovo jeste matematička koalicija, takav nam je ustav i tako se formira državna koalicija, ali ono što smo pokazali u prethodnom periodu, iskorak prema Briselu koji je stvaran, koji je prepoznat iz Brisela sa najviših instanci, mislim da možemo reći da je na papiru, ali da imamo rezultate. Ono što sad slijedi je još puno više posla, ali počinjemo od budžeta. Bosnu i Hercegovinu danas je posjetio njemački ministar Manfred Penz. Jutro se sastao i s gradonačelnikom Mostara Marijom Kordićem. Sa oduševljenjem i evo sa velikim zanimanjem ga je zanimala naša situacija u gradu Mostaru. Zadnje 3,5 godine, 4, odnosno ovaj mandat, kako je grad Mostar uspio
zbog svoje specifičnosti, jeli, multikulturalnosti i specifičnosti u broju konstitutivnih naroda koje tu žive, kako smo uspjeli nekako sve te izazove koje smo imali zadnje 3,5 godine prevladati. Mislim da je zadovoljan sa modelom i načinom na koji smo razgovarali. Dotakli smo se i dosta drugih tema gdje možemo kao grad Mostar imati korist od Europske unije, nekako smjer i ostalo Bosne i Hercegovine, opet sa osvrtom grada Mostara. In Mostar, bei dem Bürgermeister U Mostaru sam danas da bih mogao pogledati situaciju na licu mjesta. Vidim konstituciju cijelog grada i ona je jako bitna za buduće vrijeme. Gradonačelnik i ja smo dogovorili da ćemo ostati u kontaktu i da ćemo razvoj Bosne i Hercegovine pozitivno naprijediti. Imate jako velike potencijale i ja sam jako sretan što imam mogućnost biti ovdje i pričati o pristupu u Europsku uniju. Bürgermeister und ich haben uns vereinbart, dass wir einen kurzen Draht. Čelnik UN-ove agencije za palestinske izbjeglice upozorio je danas kako prosječno 10 djece u pojasu Gaze svakoga dana ostane bez jedne ili obje noge. Evo i ostalih vijesti iz svijeta. U pojasu Gaze zavladao je kaos, a bande krijumčara pogoršavaju probleme u dopremi humanitarne pomoći, rekao je danas čelnik UN-ove agencije za palestinske izbjeglice. Ranije ove godine mnoge zemlje pauzirale su financijsku pomoć toj UN-ovoj agenciji nakon izraelskih optužbi da su njezni zaposlenici bili povezani s palestinskim oružanim skupinama. Agencija ima dovoljno novca za svoj rad do kraja kolovoza, navode iz ove agencije. Rusko ministarstvo vanjskih poslova danas je objavilo da će zabraniti niz medija iz Europske unije u odgovoru na zabranu rada ruskih medijskih kuća u Europi. Europska unija je u svibnju objavila da zaustavlja rad 4 propagandnih mreža povezanih s Kremljem, oduzevši im pravo na emitiranje i distribuciju na njenom teritoriju. Rusko ministarstvo vanjskih poslova uzvratilo je danas, objavivši listu 81 medijske kuće iz 25 članica Europske unije, čiji će rad i emitiranje sada biti zabranjeno u Rusiji. Kada je u pitanju rat u Ukrajini, Kreml je priopćio da bilo koji mirovni plan za Ukrajinu koji predloži moguća buduća američka administracija predvođena Donaldom Trumpom mora održavati stvarnost na terenu, ali da ruski predsjednik Vladimir Putin ostaje otvoren za daljnje razgovore. Udruga poslodavaca u Federaciji organizirala je proteklih mjeseci niz aktivnosti s ciljem poboljšanja poslovnog ozračja. Danas su u Sarajevu predstavljeni rezultati. Rasterećenje gospodarstva smanjenjem fiskalnih i parafiskalnih nameta, smanjenje doprinosa sa sadašnjih 41,5 na oko 28%, rast minimalne plaće na obećani 1000 maraka, za sve se to već dulje vrijeme zalaže Udruga poslodavaca Federacije BiH. To podržava i lokalna razina vlasti u svih 35 općina u kojima je udruga održala okrugli stol o toj temi, jer i najvećem laiku jasna je računica. Mi imamo firmu, proizvodnu firmu i u Europskoj uniji. Isti proizvod radimo na istoj opremi, sa istom kvalifikacijom, ista bruto plaća. Ljudi u prosjeku nije sve isto, nose 180 eura, to je 350 maraka, više kući nego u federaciji. Pa ko onda uzima pare? Jesu poslodavci ili neko drugi? Zaključci sa današnje završne sesije su sljedeći. Ono što očekujemo od vlasti, od zajednice u narednom periodu jeste na državnom nivou prije svega izmjene i dopune prilagodba zakona o porezu na dodatnu vrijednost na nivou Bosne i Hercegovine. Naravno, možemo vam detaljno govoriti koje su to neophodne potrebe u tim propisima. Također, prilagodba zakona o javnim nabavkama koji je veoma kompliciran i stvara ozbiljne probleme u poslovanju. Pojednostavljenje carinskih procedura i prilagodba carinskih procedura potrebama EU integracija i europskog tržišta. Također, unapređenje politika i propisa vezano za pravo rada stranaca u Federaciji Bosne i Hercegovine sa svim svojim pozitivnim i negativnim pretpostavkama u kontekstu onoga o čemu javnost svakodnevno razgovara. Tu su još i izmjene zakona o akcizama. Zaključenje bilateralnih sporazuma sa 11 zemalja vezano za povrat PDV-a, početak socijalnog dijaloga, a kada je u pitanju federalna razina vlasti, očekivanja su
Ono što, na što se odnose ključni zaključci iz djelovanja vlade federacije i svih nas koji funkcioniramo, poslujemo u federaciji, odnose se prije svega na set fiskalnih reformi. O tome je u javnosti puno govora, ali evo ponovit ću u kontekstu zaključaka. Očekujemo što skorije set zakona koji podrazumijeva zakon o porezu na dohodak, zakon o doprinosima, zakon o porezu na dobit, zakon o minimalnoj plati, zakon o fiskalnim sistemima. To je nešto što bi sigurno svima nama pomoglo da uredimo poslovanje u Federaciji Bosne i Hercegovine. Ima tu još korisnih prijedloga, a na potezu je vlada Federacije BiH koja mora utvrditi set zakona za rasterećenje gospodarstva, a usvojiti ih oba doma federalnog parlamenta. Kako kroz suradnju s dijasporom raditi na jačanju gospodarstva i privlačenju investitora, tema je konferencije Connecto koja je započela danas u Mostaru. Okupila je preko 260 poslovnih ljudi iz BiH, dijaspore, Europe i svijeta. Petar Desnica, gospodarstvenik iz dijaspore koji je odlučio ulagati u Bosnu i Hercegovinu, pozitivan je primjer svega onoga o čemu se razgovara na konferenciji Connecto. U Bosni i Hercegovini sam našao ekipu koja je dobro educirana i motivisana, koja može s menom ići u rizike i koja prati me da realiziram svoje snove. I mi ovdje nismo baš tako razočarani, super nam je ovdje, imamo super uslove i rastemo. Imamo do sada oko 750 zaposlenih u Bosni i Hercegovini. U 7 izdanja ove konferencije, koliko ih je do sad održano, stvari su se mijenjale. Prije nekoliko godina problem je bio nedostatak posla, no danas istaknuto je problem je nedostatak radnika. Gdje mi gubimo kapital samo kroz odlazak ljudi. Dakle, jedino rješenje, kao odgovor na naše pitanje, je praviti ovdje tako dobre uvjete, a možemo i napraviti, imamo sav potencijal, neki drugi govornici će vam reći o tome, da se oni počnu vraćati i da počnu raditi na globalnom tržištu iz Bosne i Hercegovine. Connecto je okupio više od 260 poslovnih ljudi, kako iz Bosne i Hercegovine, tako i iz svijeta. A konkretne primjere kako privući dijasporu da ulaže u matičnu zemlju s ciljem ekonomskog razvoja dali su i međunarodni stručnjaci. Znamo da pola populacije BiH živi u inozemstvu, što je fenomenalan resurs. Znamo da kada ljudi odu vani, steknu nova znanja, kontakte, poznanstva, iskustva, kao i kapital, u njihovim srcima i dalje ostaje Bosna i Hercegovina kojoj žele vratiti nešto. Uz brojne goste predavača, gospodarstvenike i investitore, događaju su nazočili i političari sa svih razina vlasti. Poručeno je kako država ovisi o realnom sektoru. Ako naiđe na dobar prijem lokalne zajednice, ako nije problem veliki sa dozvolama, što se može desiti da ne bude problem sa dozvolama, bitno je samo da postoji otvorenost prema privatnom sektoru. I nećete to često čuti iz politike, ali bez privatnog sektora nema ni države, ni zdravstva, nema ničega. Ako se sjećate, čak i neke odluke koje smo donosile su direktno bile poziva, to je da grad Mostar je donio odluku kad su u pitanju privatne investicije, da sve ono administrativno što morate platiti u gradu Mostaru se vraća u 100%-tnom iznosu za neke nove investicije. Konferencija će trajati 2 dana, tijekom koje će biti organizirana predavanja i B2B sastanci, na kojima će svi sudionici moći razmjenjivati ideje i iskustva s ciljem osobnog, ali i gospodarskog razvoja. Iza nas je prvi ovogodišnji toplinski val. Jesu li vrućine utjecale na zdravlje pacijenata u Orašju, provjerila je naša ekipa. U Domu zdravlja Orašje zabilježen je povećan priliv pacijenata u službama za obiteljsku medicinu i hitnu pomoć za trećinu u odnosu na prethodni mjesec.
što je uzrokovano toplinskim valom. Uglavnom kronični pacijenti to najviše osjete na svojoj koži, pa smo imali ovaj češće dovoz, obitelji dovezu svoje kronične pacijente, osjećaju tako te tegobice vezano za toplotni, pogotovo sa disanjem, visoke temperature, prehlade i tako. To su uglavnom neki naši kardiološki pacijenti koji se liječe već neki duži niz godina, ali bilo je dakle i pacijenata koji su recimo trenutno dobrog zadovoljavajućeg zdravlja bili, međutim zbog izlaganja visokim temperaturama nastupile su dakle pojedine tegobe. Iz ove zdravstvene ustanove ističu kako su simptomi kod pacijenata bili prilično raznoliki. Pacijenti se uglavnom javljaju sa slabosti, mučninama, nekim nespecifičnim osjećajem, znači umora. Ubod insekata bio čest, pogotovo pčele, evo krpelji. I te smo intervencije imali i evo visoki tlak je nekako vodeći kod naših kroničnih pacijenata. A često su dolazili uz ove uobičajene neke svoje koje moraju odraditi kronični pacijenti, pogotovo onkološki, sa različitim karcinomima. Osim kroničnih bolesnika, prilikom visokih temperatura najviše su ugrožene osobe starije od 65 godina, trudnice i mala djeca. Njima se savjetuje da izbjegavaju najtopliji dio dana u periodu od 12 do 17 sati, a u slučaju izlaska vani nužno je zaštititi se na odgovarajući način. To bude znači zaštita za glavu, zaštita dakle od sunca, izbjegavati direktni kontakt sa suncem, teže fizičke radove koliko je god to moguće, boravak u zatvorenim prostorijama je naravno poželjan. Ako pak boravimo u klimatiziranom prostoru, važno je pobrinuti se da razlika u temperaturi ne bude prevelika u odnosu na vanjski prostor. U završnici u Leipzigu hrvatski nogometaši primili su gol u 8. minuti nadoknade te su remizirali s Italijom. Tužan i razočaran s novinarima se danas družio izbornik Zlatko Dalić. Izbornik Zlatko Dalić na početku je rekao kako je noć bila izrazito teška, a zbog ovih jutara nakon neuspjeha, kako je rekao, najviše bi se volio ostaviti trenerskog posla. Ali ništa, evo, život je satkan od poraza i pobjeda, neuspjeha, uspjeha. Neće me ništa pokolebati na mom putu dalje, neće me ništa zaustaviti. Ja i dalje vjerujem u reprezentaciji. Ono što želim istaknuti da im čestitam na utakmici jučer, na trudu, energiji koju su dali, ostavili srce na terenu. U potpunosti je preuzeo odgovornost za rezultate, smatra kako su oni pomoćnici jedini ti koji određuju taktiku. Na novinarske upite ostaje li izbornik, Dalić nije direktno odgovorio. Ja znam svoj put, znam da ga radim ispravno, pošteno, časno i da je moja odgovornost. Dakle, ja u potpunosti preuzimam odgovornost za ovo, za ovaj neuspjeh. To je moj neuspjeh. Ja sam izbornik koji sa svojim suradnicima određujem taktiku, određujem igrače, određujem način što i kako i dakle, odgovornost je samo moja. Zato kao ja neću ništa pokolebati, neću tražiti u nečem alibi da je netko kriv, da je netko napravio ovako i onako, sve sam ja napravio, sve sam ja radio. Kako se znamo nositi sa uspjesima, treba ostati dostojan i u ovim trenucima, pa se potom osvrnuo i na sinoćnijeg suca. Kažem samo da neću tražiti alibi, ali neću ni preskočiti suca s utakmice, nije on kriv. Mi smo sami imali sve u svojim rukama. Primo gol 95. minuta protiv Albanije, 98. protiv Italije. Dakle, umjesto 6 bodova imamo 2 boda i znači sve je bilo u našim rukama. Međutim, on nije slučajno tamo poslao na tu utakmicu. Cijelu utakmicu nas je zakidao i kulminacija je bila tih 8 minuta produžetka. Italija bi išla dalje i sa 3 boda. Ali Italija ide na Portugal, Hrvatska ide neku drugu priču. Kako sam govorio o tome i niste me u tome podržali, da nas ne podržava ni FIFA, da nas ne treba ni UEFA, i to je ta priča. Ali kažem, nije to razlog, samo ja se želim boriti za Hrvatsku, želim to reći. Koliko god mi neki zamjerili, to je činjenica. Stao je u obranu igrača, ali je jednog igrača posebno istaknuo. Najveća zahvala i moja isprika ide da mogu vidjeti
koji je s nama mjesec dana, nije igrao minute, čovjek koji je velikan hrvatskog nogometa, koji je legenda, koji je uz nas, koji je s nama, evo, nije igrao nikako i zaista ću ja domogovi pred svim igračima ispričati na ome, iako nije moj se ja ispričavao nikome, ali on to zavređuje jer nije igrao minute, a s nama je podrška, je, ne pokazuje niti jedne sekunde nekako nezadovoljstvo, a znam da mu je teško, znam da mu je krivo, znam da je u njemu, ali evo, zavređuje moju ispriku i moje pohvale i moju zahvalu. Da li će tijekom presice u više navrata se zahvalio hrvatskim navijačima? Izborniče, hvala i vama što ste nas veselili sve ove godine, a umjesto naših bilo kakvih komentara, bolje ipak završiti s vama. Opet zajedništvo, jedinstvo svih nas. Svako od nas ima svoj klub, navija za klub, ali reprezentacija je iznad svega. I to su oni pokazali, evo, dečki, hvala svim navijačkim skupinama iz Hrvatske koji su bili tu i koji su pokazali kako treba u buduće i molim ih da ostanu zajedno i dalje i da prate ovu reprezentaciju, da je vole i kad gubi i kad dobiva. Pitali smo i navijače što misle o utakmici između Hrvatske i Italije. Je li ima Hrvatska i kakve šanse za prolaz dalje? Ne vjerujem. Zavisi od ovih rezultata drugih, ali puno smo izgubili od Španije, tako da čisto sumnjam. Da su se malo bolje zalagali, bilo bi bolji rezultat, a ovako, sad znam, treba još jedna utakmica, dvije, pa da se vidi ili idu kući ili ostaju i dalje. Moje mišljenje da je za sve Hrvate nas bolje ovaj da idu kući, jer ne igraju, pus ne bore se, ima tu znalaca, nema više ove borbe. Meni se svidili oni kako su igrali, dali su srce na teren, ali ne moreš ti, malo je sudija navio, to se vidlo, 6 kartona je dao bez veze, produžio utakmicu. Hrvatska cijelo prvenstvo ipak kao da ipak nešto neštima. Od samog starta protiv Španjolaca, mada oni su ipak možda i najjači na ovom prvenstvu. Ali utakmica, presudna utakmica kad se napravi presjek je bila protiv Albanije. Znači ona se morala pobijediti. Baš treba da se poklopi jako puno situacija, tako da nema. Znači to je kraj jedne generacije koja je stvarno postigla izuzetno dobre rezultate. Ali evo, nogomet je takav, znači sastavljen od dobrih i loših trenutaka. I to je bilo sve u Dnevniku. Hvala na pozornosti i doviđenja.